Dobrodošla. Ovo je trenutak samo za tebe. Trenutak u kojem ne moraš ništa dokazivati. Ne moraš biti savršena, ne moraš imati sve odgovore i ne moraš biti jaka za sve oko sebe. Sada možeš biti samo ti. Udahni duboko i polako izdahni. Još jednom udahni i izdahni sve što ti više ne treba. Dopusti svome tijelu da omekša. Dopusti ramenima da se opuste. Dopusti licu da se smiri. Dopusti srcu da se otvori. Danas vježbamo ljubav prema sebi. Ne onu savršenu ljubav, ne onu koja se dogodi preko noći, nego jednu nježnu, svakodnevnu ljubav. Ljubav koja kaže: vrijedna sam, dovoljna sam, smijem biti ovdje i smijem biti ja. Možda ti ove riječi na početku neće zvučati prirodno i to je sasvim u redu. Nisi ih možda dovoljno čula, nisi ih možda dovoljno često govorila sama sebi. Možda si godinama slušala unutarnji glas koji te kritizira, uspoređuje i umanjuje. Ali danas počinjemo stvari na drugačiji način. Glas koji je nježan, glas koji te podržava, glas koji ti vjeruje i glas koji te vraća sebi. Polako ponavljaju sebi ili na glas: volim i prihvaćam sebe upravo sada. Volim i prihvaćam sebe čak i kada nisam savršena. Volim i prihvaćam sebe čak i kada učim. Volim i prihvaćam sebe čak i kada griješim. Volim i prihvaćam sebe čak i kada se mijenjam. Dovoljna sam takva kakva jesam. Moju vrijednost ne može uništiti tuđe mišljenje. Moja vrijednost ne ovisi o mom izgledu. Moja vrijednost ne ovisi o mom poslu. Moja vrijednost ne ovisi o tome koliko sam drugima korisna. Vrijedna sam jer postojim. Vrijedna sam ljubavi. Vrijedna sam poštivanja. Vrijedna sam nježnosti. Vrijedna sam mira.
Vrijedna sam odnosa u kojem sam viđena. Vrijedna sam odnosa u kojem sam prihvaćena. Danas biram biti nježna prema sebi. Danas prestajem razgovarati sa sobom kao s neprijateljem. Danas učim razgovarati sa sobom kao s osobom koju volim. Moje srce zaslužuje mir. Moje tijelo zaslužuje poštovanje. Moj zaslužuje odmor. Moja duša zaslužuje slobodu. Sigurno je biti ja. Sigurno je osjećati ono što osjećam. Sigurno je izraziti svoje potrebe. Sigurno je reći ne. Sigurno je postaviti granice. Sigurno je zauzeti prostor. Sigurno je prestati se stalno opravdavati. Sigurno je izabrati sebe. Sada udahni. I dok izdišeš, otpusti potrebu da se stalno dokazuješ. Ne moraš više zaslužiti ljubav tako što ćeš se iscrpljivati. Ne moraš biti dostupna svima da bi bila dobra osoba. Ne moraš nositi tuđe emocije da bi bila vrijedna. Ne moraš spašavati druge da bi štetila sebi. Smiješ biti dobra žena i imati granice. Smiješ biti nježna i snažna. Smiješ biti brižna i birati sebe. Sada ponavljaj. Ja sam važna. Moji osjećaji su važni. Moje potrebe su važne. Moj mir je važan. Moj glas je važan. Moje tijelo je važno. I moj život je važan. Danas otpuštam staru naviku da sebe stavljam na zadnje mjesto. Danas učim stati uz sebe. Danas učim slušati sebe. Danas učim vjerovati sebi. Danas učim voljeti sebe bez uvjeta. Ne moram čekati da smršavim da bih se voljela. Ne moram čekati da se udebljam da bih se voljela. Ne moram čekati da budem uspješnija da bih sebe poštivala. Ne moram čekati da sve bude savršeno da bih bila mirna. Ne moram čekati da me drugi izaberu da bih sama izabrala sebe. Ja biram sebe sada. Baš ovakvu kakva jesam.
s mojom prošlošću, s mojim ranama, s mojim snovima, s mojim strahovima, s mojom nježnošću, s mojom snagom i sa svom mojom istinom. Prihvaćam sve dijelove sebe. Prihvaćam dio sebe koji se boji. Prihvaćam dio sebe koji je umoran. Prihvaćam dio sebe koji još uvijek uči. Prihvaćam dio sebe koji želi ljubav. Prihvaćam dio sebe koji je dugo šutio. Prihvaćam dio sebe koji sada želi živjeti drugačije. Sve u meni zaslužuje ljubav. Sve u meni zaslužuje razumijevanje. Sve u meni zaslužuje nježnost. Danas prestajem ratovati sa sobom. Danas sklapam mir sa sobom. Moje tijelo je moj dom. Zahvaljujem svom tijelu što me nosi. Zahvaljujem svojim rukama što stvaraju, grle i daju. Zahvaljujem mojim nogama što me vode kroz život. Zahvaljujem svom srcu što i dalje voli. Zahvaljujem svom dahu što me vraća u sadašnji trenutak. Zahvaljujem sebi što sam preživjela sve što sam prošla. Zahvaljujem sebi što nisam odustala. Zahvaljujem sebi što sam danas ovdje. Možda nisam uvijek znala bolje, ali sada učim. Možda sam nekad pristajala na premalo, ali sada biram više. Možda sam nekada vjerovala da nisam dovoljno dobra, ali sada gradim novu istinu. Ja sam dovoljna. Ja sam vrijedna. Ja sam sposobna. Ja sam ljubav. Ja sam žena koja se vraća sebi. Sada udahni duboko i zamisli kako se u tvom srcu pali jedna topla, nježna svjetlost. Ta svjetlost ne mora biti velika. Može biti mala, ali to je tvoja svjetlost. Svakim dahom postaje toplija. Svakim dahom postaje sigurnija. Svakim dahom ispunjava tvoje grudi, ramena, ruke, trbuh, noge i cijelo tijelo. To je svjetlost tvoje ljubavi prema tebi. Ona je možda dugo bila skrivena, ali nikada nije nestala. Sada joj dopuštaš da se vrati.
Ponavljaj. U meni raste ljubav. U meni raste mir. U meni raste snaga. U meni raste mudrost. U meni raste nova mogućnost. Otvorena sam za nježniji odnos prema sebi. Otvorena sam za novu sliku sebe. Otvorena sam za život u kojem se osjećam sigurno. Otvorena sam za ljubav koja ne boli. Otvorena sam za odnose koji me hrane. Otvorena sam za mir koji počinje u meni. Danas biram misli koje me podržavaju. Danas biram riječi koje me liječe. Danas biram postupke koji me poštuju. Danas biram ljude uz koje se osjećam dobro. Danas biram život koji je bliže meni. Ne moram sve promijeniti danas. Dovoljno je da napravim jedan mali korak. Jedna nježna misao, jedna granica, jedan trenutak odmora. Ja smijem biti sretna. Ja smijem biti mirna. Ja smijem biti voljena. Ja smijem biti uspješna. Ja smijem biti slobodna. Ja smijem biti nježna prema sebi. Ja smijem uživati u svom životu. Sada položi ruku na srce ako ti je ugodno. I reci sebi: draga ja, vidim te. Čujem te. Žao mi je ako sam te požurivala. Žao mi je ako sam te uspoređivala. Danas ti se vraćam. Jer ti si dovoljna. Ti si vrijedna. Ti si sigurna. Ti smiješ biti ono što jesi. Jer ti si ja i ja sam ti. Sada duboko udahni i izdahni. Duboko udahni i izdahni. Neka ove riječi sjednu u tvoje tijelo, jer ti izabireš novu verziju sebe.